Sústav Easy Park Assist olakšava manevriranje pri parkiranju. Ta se funkcija aktivira pomoću gumba na središnjoj konzoli. Ugrađeno kontrolno svjetlo u prekidaču uključuje se i prikazuje na višefunkcijski zaslon. Sustav izvodi 4 vrste manevara. Paralelno parkiranje, okomito parkiranje, parkiranje pod kutom, bočno isparkiravanje. U izborniku odaberite željenu vrstu parkiranja. Zatim uključite kontrolna svjetla pokazivača smjera za odgovarajuću stranu. Sve dok je brzina vozila manja od 30 km na sat, ultrazvučni senzori sustava otkrivaju i identificiraju dostupna parkirna mjesta. Kada sustav otkrije mjesto, ono se prikazuje na višefunkcijskom zaslonu i identificira se slovom P, sve dok se ne prikaže poruka stop u zvučni signal. Manevriranje se tada prepušta vozilu i vozač ne treba pokretati kolo upravljača. Međutim, vozač mora odabrati brzinu, kontrolirati gas i kočnice, te pratiti upute na višefunkcijskom zaslonu. Vozač također ima pomoć klasične pomoći pri parkiranju. Na kraju manevra na instrumentnoj ploči isključuje se kontrolno svjetlo P. Čuje se zvučni signal i poruka manoeuvre ended, manevriranje završeno.